U okviru našeg informativnog serijala obilazaka mjesnih zajednica koje egzistiraju na području općine Lukavac, naša ekipa je danas boravila u mjesnoj zajednici Berkovica. Berkovica se nalazi između naselja Knunjica sa istočne, Mirčina sa zapadne, te se ona je Rašljeva sa sjeverne strane. Prema preliminarnim rezultatima popisa stanovništva od prošle godine, u ovoj mjesnoj zajednici zabilježen je minoran pad broja stanovnika. Prema ovim podacima danas u Berkovici živi 713 osoba, a prema zvaničnom popisu iz 1991. godine živjelo je 789. Kako je istakao predsjednik ove mjesne zajednice Fahrudin Dautović, 2013. je bila godina puna izazova. U 2013. godini započeli smo jedan projekat, jedan ogromni projekat, to je vodno sazbijevanje. Uradili smo bušotinu od 77 metara, dobili smo vodu u 5 litara u sekundi, što je negdje oko 350 kubika 24 sata, što će za ovu mjesnu zajednicu biti više nego dovoljno. Ovo je, rekao sam, znači, jedan od najtežih projekata od kako sam ja već 10. godina predsjednik mjesne zajednice Berkovica. Tako da smo eto krenuli i taj jedan krupni zalogaj. Zašto kažem da je to veliki zalogaj, odnosno veliki projekat? Zato što je taj projekat se ne može realizovati za mjesec ili dva ili godinu. On se mora raditi, znači, jedan duži vremenski period. Sad smo radili to bušotinu, zatim ide potisni vod, projekat, rezervar, izgradnja rezervara, izgradnja primarne mreže i izgradnja sekundarne mreže. Tako da smo mi u 2013. eto, započeli to. Prema riječima Fahrudina Dautovića, predsjednika ove mjesne zajednice, glavni prioritet i veći dio sredstava i u ovoj tekućoj godini će biti uloženo u razvoj vodovodne infrastrukture. A kako kaže, ako bude bilo potrebe za realizaciju ovog projekta, bit će angažovane i više strukture vlasti. Mi sad rezervar imamo 26 kubika, centralni, koji je ne mali nego je premali. To sam ja već u jednom izjavi za vašu televiziju rekao. Ali eto, nakon toga, znači, u ovoj 2014. kad bi riješili taj rezervar, mi bili već zadovoljni. Što se tiče bušotine, odnosno izgradnja bunara, rekao sam, dobili smo 5,1 litar u sekundi i ispitali smo vodu, gdje je voda izuzetno dobra za piće, ima dobre karhemijske sastojke, ima bakteriološki je čista, tako da smo mi već napravili jedan veliki uspjeh. Kada je u pitanju putna infrastruktura i ulična rasvjeta, kako saznajemo, preko 90% posla u ovoj mjesnoj zajednici je završeno. Međutim, i na tom polju u ovoj 2014. godini planirane su određene aktivnosti. Mi smo otprilike, što bi rekli, one sokake već uradili. Imamo još neki par manjih sokaka. Imamo dvije preslake, to je put prema školi i put prema našem zaseoku Brdo. To su preslake u dužini od nekih ukupno nekih 2 km. Što se tiče rasvjete, ulične rasvjete, tu nam je potrebno negdje oko 1000 metara. Tako da ćemo u ovoj godini probati i to realizovati, ali prije svega, znači opet prije svega nam je potrebno vodosnadbijevanje. U mjesnoj zajednici Berkovica u 2014. u planu je nastavak radova na dovršenom spomen obilježju šehidima i palim borcima odbrambeno-oslobodilačkog rata 92. 95. godina. Naša je malo greška, krivica i sve ostalo što je u to ide, što mi to nismo do sada završili. Ovaj spomenik je bio izgrađen odmah nakon rata, na jednoj drugoj lokaciji, gdje je to bilo uništeno i devastirano, a opet smo mi uspjeli da izgradimo taj spomenik, odnosno nije dovršen, ali eto, mi se nadamo da ćemo i u ovoj godini barem probati jednim dijelom da počnemo završavati ovaj spomenik šehidima, tako da u 2014. smo, znači, stavili plan i da i taj projekat probamo malo poboljšati. Dakle, godina iza nas u ovoj mjesnoj zajednici se može ocijeniti kao pozitivna, a i za ovu tekuću je u planu realizacija mnogih projektnih aktivnosti. Treba istaknuti i dobru obostranu saradnju između Vijeća mjesne zajednice Berkovica i njenih žitelja.